Nastavljamo dijalog, suradnju sa resornim ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja. Diskutirat ćemo o tome kako možemo ubrzati energetsku tranziciju u Republici Hrvatskoj, iskoristiti prilike koje su pred nama, tehnološke mogućnosti, financijske mogućnosti, učiniti da stvari evo, budu još uspješnije nego što su sada. Ministarstvo, naravno, u svojim nadležnostima obavlja svoj dio posla. U vijeću sjede stručnjaci, gospodarstvenici, predstavnici energetskih tvrtki, nekih državnih institucija, koji promišljaju i na neki način svoja promišljenja, znanje i iskustvo stavljaju na raspolaganju ministarstva i u jednoj suradnji, jednom dijalogu koji sad već teče već duže od godinu dana, nalazimo načina kako stvari možemo u Hrvatskoj učiniti onakvim kako bismo željeli, gledajući neke razvijene zemlje Europske unije i kako bismo naravno našim građanima omogućili da benefite obnovljivih izvora energije, svega onoga što čini energetsku tranziciju uživaju. Ambiciozni su ciljevi već postavljeni u nacionalnim dokumentima, sad ih treba naravno vidjeti kako će se ostvariti, a nova regulativa Europske unije, koja se zove popularno Fit for 55, će te ciljeve još učiniti ambicioznijima za Republiku Hrvatsku i za druge zemlje članice. Zato će biti potrebno svu, ja bih rekao, domaću i pamet i iskustvo i tehnološke mogućnosti staviti na jednu hrpu i odgovoriti na te izazove koji su postavljeni tako ambiciozno i tako zeleno kako bi doprinijeli kvaliteti života građana. Smisao energetske tranzicije u građanima. Energetska tranzicija nije samo priča o tehnologiji, o izvorima financiranja, o nekakvim strateškim velikim vrijednostima, nego o kvaliteti života svih nas, dakle ljudi koji žive i rade u Republici Hrvatskoj.